A u studiju pozdravljam Marijanu Ivković-Novokmet iz Gonga. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, ovo su zadnje reakcije koje smo dobili danas od ministra Marića, koji sam govori o tom broju sastanaka i kaže da on nije mogao imati u memoriji. Ukratko, koliko sam ga ja shvatila, ne mogu se ni ja sjetiti svih sastanaka, i onda ponavlja ono što on govori već neko vrijeme, a to je: sve radim u interesu Republike Hrvatske i kao ministar i kao građanin, poštujem institucije, porezne obveznike i tih ostalih par rečenica koje čujemo. Kako je moguće da netko vezano za ovu važnu temu sa raznih aspekata, hoćete financijsku, međunarodnu, političku, gospodarsku i sve, ne pamti broj sastanaka, a posebno s obzirom i na aktere koji su bili na tim sastancima? Osjećam se neobično uopće dok postavljam ovo pitanje. Ma naravno da laž ne može biti nikako u interesu građana, to je posve jasno. Je li moguće zaboraviti broj sastanaka? Nije to moguće. Ovdje objavom zapravo ovih iskaza koje ste objavili, mi smo uhvatili crno na bijelo dužnosnike da su lagali. Dakle, ne samo ministra financija Marića, nego i premijera koji u parlamentu, on danas govori, to su neki dokumenti. Dakle, to nisu neki dokumenti, to je službeno očitovanje sa njegovim potpisom u kojem on rasvjetljava svoju involviranost u proces Agrokor. A mi danas nemamo ni osnovni podatak kad su konzultacije počele. Jer po njegovim izjavama su počele u siječnju, iz iskaza gospođe Dalić se spominje polovica veljače. A što se tiče Marića, to je evidentno je, dakle, da je on prijavio samo dva od sedam sastanaka. Dakle, da je dao neistinit podatak povjerenstvu. I druga stvar, da je bio aktivno uključen čak i u izbor radne skupine. On je taj koji je imenovao Tončija Korunića, što znači da je njegova priča da je bio izuzet iz cijelog slučaja netočna. Odnočno izuzeće je nastupilo u nekom trenutku, ali između toga... Pa ne možete se vi malo izuzeti pa uključiti, izuzeti, uključiti. A to se događalo, to je vidljivo iz iskaza Martine Dalić. Gong je tražio ostavku premijera. Zašto Gong točno smatra da premijer mora podnijeti ostavku? A moje drugo pitanje je: nakon toga se ništa nije dogodilo. Mi svi znamo. Pa na Gongu je da upozorava. To su naše metode. Dakle, mi zagovaramo stvari koje su u skladu sa našim vrijednostima. Jedna od tih vrijednosti je i razvoj demokracije i institucija. Upravo ovakve stvari, kad imate dužnosnike koji lažu, to su stvari koje potkopavaju povjerenje građana u institucije i samu demokraciju. To je naš zadatak. Zato smo tražili to od njega. Plus toga, smatramo da postoji, laži su nešto što su evidentne, dakle, i njega i ministra Marića. Plus iskaz je pokazao i više suspektnih stvari. Pokazao je, dakle, da institucije ne rade, po svemu sudeći, ne rade u interesu građana, nego rade u interesu jedne grupe ljudi koja ima podršku iz samog vrha vlasti. Vidimo da je sama ova situacija u kojoj imate potpredsjednicu vlade koja zove, ne znam, šefa FINA-e koji njoj daje podatke na njen poziv. Imamo situaciju u kojoj ona neskriveno govori o cenzuri medija. Imamo situaciju u kojoj dakle, naprosto je SOA nakon izjave njenog šefa, nejasno je i njihova uloga, i tu postoji mogućnost zloupotrebe. Njegova uloga je doista nejasna kad se priča o njemu. Vi ste pratili reakcije nakon toga. On kaže: provjeravao sam, to tako nisam mogao zakonski provjeriti, onda su mi bile dostupne javne informacije. Što to znači dostupne? Jesu to informacije koje su dostupne i meni? Da, ostalo da. Je to nekako umakli. Da, zato je Gong, danas mi smo zatražili od Vijeća za civilni nadzor tajnih službi da očitovanje o tom slučaju, jer gledajte, evidentno je, on je u onoj izjavi rekao, šef SOA je rekao, dakle, imao sam na raspolaganju javne izvore. Javne izvore. Podatak koji je kompromitirao tog kandidata Bricelja nije bio javan. Dakle, očito se radilo u pregledu nekim MUP-ovim bazama, ako je mogao doći do takvog podatka. Sama sigurnosna provjera se mora raditi pod određenim procedurama. Očito je, dakle, šef SOA
u nastojanju da spriječi točnu informaciju se zapravo zapleo u tim formulacijama. Zapravo se, ja sam baš jučer preslušavala pažljivo taj ton gospodina Danila Markića. On kaže, ministrica Dalić nije mogla, a i nije od nas tražila sigurnosnu provjeru, što već sad, samo kad izvadite tu rečenicu iz konteksta je zanimljiva, jer ako nije mogla, onda nije mogla, ako je, razumijete, nije da. Mogla, nije tražila. Zato što cijeli iz iskaza se čini da je ona ta koja je tražila, a po zakonu to smije premijer i predsjednica. Dakle, on tu pokušava nju štititi, ali naprosto kako se ova afera razvija, jasno je da oni lagano potapaju jedan drugoga. To je jasno iz iskaza Martine Dalić. Ja mislim da će toga biti još više kako se stvar bude zahuktavala. E sad, ono što je također vrlo važno, otvorila sam tu temu i sa kolegom Klarićem ovdje prije vas. Znači, Marić 21. siječnja govori s Agrokorom je sve u redu. Kaže, Agrokor, sa Agrokom je sve u redu. Premijer u jednom trenutku, kao što je moj kolega Elvir Mešanović, sjećam se tog priloga, bio je naslovljen, je li premijer otkrio više nego što je htio, govori, konzultacije su počele već u siječnju, iako smo mi imali informacije, kao što znate, da je to krenulo u veljači. Što to znači za tržište? Znači, što znači za tržište to što vi šaljete poruku 26. siječnja, sve je u redu, a ovdje, po riječima premijera, Ne samo da to nije fair, dakle to je ozbiljna, to je stvar zbog koje, to je kazneno djelo koje se kazne mjere u milijunima kuna i kaznom od 5 ili 8 godina zatvora, ne znam točno, ako je doista bilo riječ o manipulaciji tržišta. Iz iskaza gospođe Dalić, ona spominje kao prvi sastanak taj 19. veljače, je li tako? Međutim, s obzirom da je sam premijer kazao da su konzultacije započele u siječnju, kako je onda Marić mogao govoriti 26.1. da je sve u redu? Dakle, tu postoji apsolutna sumnja na manipulaciju tržištem. Neki su ljudi u to vrijeme kupovali ledove dionice po 10.000 kuna i gubili. Dok su vlada imala očito informaciju da kakvo je zbilja stanje u kompaniji i komunicirali su, dakle, očitu laž prema van da je sve u redu. Ima tu raznih nelogičnosti ovako kad se analizira samo izvješće. Recimo, premijer u jednom trenutku se zahvaljuje gospođi Martini Dalić na njezinoj suradnji. Hvala vam, bilo je divno i sve, ali evo, odlazite. Međutim, iz iskaza, dakle, premijer je bio informiran zašto je smjenjuje, ako je svemu bio informiran. To su tako neka logična pitanja. Ma naravno, nesumnjiva je njegova politička odgovornost. To nije, ovo više nije priča Martine Dalić i Zdravka Marića, kako se to pokušava pakirati. Vi imate zapravo od situacije kada je Ante Ramljak podnio ostavku, nakon čega je uslijedila ostavka gospođe Dalić, vi imate zastrašujuću njegovu toleranciju na nereagiranje o potencijalno koruptivnim momentima. On to cijelo vrijeme pokuša prikazati kao neku sitnu sjenu, kao neki propust. Pa sad opet imamo mali gaf, pa smo zaboravili sastanke. Previše je tih indicija koje pokazuju da su se zbilja pogodovalo određenim ljudima. Martina Dalić također u svom iskazu kaže da je informiran vrh HDZ-a i da ju je Milijan Brkić osobno javio da ima podršku HDZ-a. To je također jedan važan trenutak politički. Da, reklo bi se da je on taj koji upravlja HDZ-om, mislim, nakon te rečenice. Ako je potrebno nakon predsjednika HDZ-a reći još da ima potvrdu Milijana Brkića. Što se tiče reakcije same opozicije, nakon što su objavljeni svi ovi iskazi, opozicija reagira, složit ćete se, vrlo mlako. Složit ću se, nije se problem s tim složiti, zaista mlako, kasno. Prvi dan je reagirala zapravo Dalija Orešković kao osoba koja pokazuje neki senzibilitet za te korupcijske teme, ima neku političku ambiciju. Eventualno dan kasnije se javio, mislim, Nikola Grmoja sa idejom da se rasvijetli ovaj dio medijskog pritiska i cenzure i nedostaje zapravo tu neka prava reakcija opozicije. Ali ja samo mislim da u ovoj priči ne trebamo zaboraviti ni vladajuću većinu. Tu mislim na sve ove koji podržavaju Plenkovića u očito, kako bih rekla, podržavate vladu koja laže svojim institucijama.
U najmanju HNS, ruku. HNS oglasio u najmanju ruku. Na to, način to, mi nismo jedan... tu tad bili, ne znamo, to je bila otprilike. Dobro, znaju odgovoriti na pitanje treba li nam premijer koji laže pred institucijama. To je taj prvi nivo priče. Drugi nivo priče je naravno puno strašniji jer je potencijalno velika koruptivna afera oko koje vidimo da institucije funkcioniraju na, kako bi rekla, halobin kako brat, sve se događa na takav način. Cijela se priča vodi na taj način. Od toga da je prekršen zakon u krajnje netransparentnim uvjetima prilikom formiranja radne skupine. Imate onu divnu situaciju u kojoj Martina Dalić kaže pa tu su bili neki odvjetnici, ne znam kojih je doveo, pa se ispostavi da je bio jedan u kojem je premijer snimao spot, pa onda požrtvovano Ante Ramljak preuzme taj teret na sebe. Oni kao da, oni djeluju kao kad vi to sve čitate, kao da su neka banda, ne dužnosnici. Ono što sam rekla i kolegi Klariću, to je također nešto što sam baš pronašla jasno i glasno. Znači, u jesen 2017. na pitanje tko je pisao Lex Agrokor, Plenković kaže pisala su ga nadležna ministarstva i pravni stručnjaci koji rade u vladi. Da, to je samo jedna u nizu početnih. Mislim, vrlo je jednostavno izvući, doslovno i otići u arhive televizijskih kuća, novina. Nebitno je izvlačiti rečenice jednu po jednu. Naravno. Plus toga, ja bi podsjetila na, jučer ste imali vrlo zanimljivu izjavu ili prekičar Gorana Jerasa koji kaže zapravo da su honorari bili obećani. Isto tako je objavljeno da je Zoranu Besaku su nuđeni honorari preko Teksa. Sad je pitanje zašto se istražitelji recimo nisu uhvatili tog jednoga u nizu detalja koji sugeriraju da je bilo koruptivnog djela. I to otvara novu temu za nas dvije, a to je GONG. Oprostite, GONG, USKOK, ispričavam se. Da, mislim, kod USKOK-a meni su tu zanimljive brojke. Pazite, oni su tu kaznenu prijavu riješili u nekih mjesec dana. Pritom, po ovome što je do sad izašlo u medije, je ispitano troje ili četvero ljudi za jednu takvu veliku aferu. Troje, četvero ljudi u mjesec dana. To je zbilja impresivno, ali na loš način. I zanimljiv je taj tajming kada oni to rješavaju. Dakle, oni to rješavaju dan prije nego što će vjerovničko vijeće odobriti nagodbu. Je li ovaj iskaz na jedan način najgori po USKOK? Mislim da je, apsolutno, da. Slažem se sa svima koji misle da je USKOK naprosto okrenuo glavu, da nije odradio taj posao kako treba. I to je zapravo taj dio u kojem institucije ne djeluju, odnosno postoji sumnja, ozbiljna sumnja da ne djeluju u interesu javnosti i građana, nego da štite interese vladajućih, dijela vladajućih koji su se povezali sa jednom interesnom grupom. A sad ću objasniti kako mi se dogodio taj lapsus lingue između USKOK-a i GONG-a, zato što sam vam postavljala pitanje vezano za USKOK. Planirala sam i razmišljala o podpitanju, a to je dobro. Ako se događa da je USKOK prihvatio tu tezu o neformalnoj radnoj skupini koja radi, lajmo to tako reći, nejavno i odbacio kaznenu prijavu, mada postoji sve više indicija i mi sad razgovaramo o tome i novinari i dio javnosti. Upravo u smjeru da su na jedan način se omogućilo da prevladaju partikularni, skriveni ili više i ne tako skriveni interesi. Što sad dalje? Što se može napraviti? Kakav pritisak možda sa, s čije uopće strane? To sad ostaje nekako... Da, za početak ja tu vidim nekoliko scenarija. Koliko mi je poznato, ako sam dobro uhvatila Živi zid koji je podnio kaznenu prijavu, mislim da je on podnio neku vrstu žalbe. Drugi je neki scenarij, dakle oni po tome na neki način pretpostavljaju da moraju djelovati. Drugi je scenarij, recimo, da se neko od njih predomisli i nakon što su iscurili ovi iskazi, kažu imamo nove okolnosti i mogli bi otvoriti ponovno slučaj. Treći bi bio scenarij u kojem bi neko od građana krenuo, kako bi rekla, kazneno sam sudski utjerivati ovu stvar. Ali onda dolazimo do pitanja kome služe hrvatske institucije. Da li su oni toliko neprofesionalni i ne mogu se uhvatiti s ovim ili imaju naprosto ne žele dirati ljude na vlasti. Ono što sad slijedi u rujnu su dvije velike odluke. Jedna se tiče Ivice Todorića u Londonu, druga se tiče samog Agrokora i nagodbe. Mislite li da sve ovo može utjecati na to i na kakav način?
Pa ja vjerujem, Ivica Todorić misli da mu ovo ide na ruku. Ja nisam sigurna da mu ovo nužno ide na ruku, jer to su različite priče. Kako bi rekla, krimen jednoga ne znači da je drugi u pravu. Naprosto vjerujem u opciju u kojoj jedni i drugi mogu biti u krivu. A što se tiče nagodbe, očekivano je, dakle, to znamo od početka, da su naprosto, ko su gubitnici u ovoj priči, to su neke hrvatske kompanije poput Adrisa koje su posudili veliki iznos novca koje su izgubili u nagodbi, i nažalost su gubitnici i mali dioničari koji su tu obezvrijeđeni. Tako da očekujemo, s obzirom da su se ovi ključni akteri Sberbank i Knighthead su se dogovorili, očekivano je bilo s koje strane će ići tužbe. Dakle, bit će to jedna duga priča. U svakom slučaju. Repovi će se vući, kao što mnogi kažu. Ima tu i taj politički dio, taj Agrokor je neodvojiv, taj gospodarski, politički i financijski dio. Naime, Martina Dalić priprema svoju knjigu. Da, moram priznati da nisam impresionirana. Jeste iznenađeni? Ne, nego, kako bi rekla, ja mislim da je ovo zbilja golemi, golemi problem. Imamo dužnosnike koji lažu pred povjerenstvom, pred parlamentom. Javno se zabavlja pričama hoće li on objaviti knjigu i kako će to teško pasti premijeru. Mislim, super, krasno, nek objavljuje. Čitaću je. Još samo dva kratka pitanja. Jedan se tiče upravo onoga što ste i vi sami spomenuli, mislim da je to važno, a to je pitanje cenzure medija. Dakle, jedini iz opozicije koji je reagirao na to je bio gospodin Grmoja, koji je rekao nešto u stilu da bi se Odbor za informiranje trebao time pozabaviti. To je pitanje broj jedan, dakle, tolerancija u ovom društvu na nešto tako što stoji u iskazu. A pitanje broj dva je samo Odbor za nacionalnu sigurnost, koji se također nije, kako bih rekla, previše iskazao se. Nije. Oni se zbilja nisu pretrgnuli. Međutim, izgleda da su zatražili su neko izvješće da se vidi što je bilo, ali tu nije bilo neke dramatične reakcije kakva se mogla očekivati, recimo, dakle, kad krene parlament, da se zahtjeva hitna sjednica tog odbora, da oni medijski istupe, da upozore na moguću zlouporabu tajnih službi kakva je već viđena i kakva je ako se događa. Jedna strašna stvar za Hrvatsku. Što se tiče Odbora za medije, veselim se toj inicijativi. Mada pomalo mi je smiješno kad se ljudi pitaju ko bi mogao biti od tih medija. Evo, ja ću reći, N1 nije sigurno. Mislim, nije teško zaključiti. Vi ste objavili ove iskaze. Većina medija je to ignorirala. Mislim, na mainstream medije. Naprosto, u takvoj situaciji nije teško pogađati ko su ti koji tretiraju, odnosno koji tretiraju izvanrednu upravu na način kao što su nekad tretirali Todorić. A opet stalno se šalju poruke, pustite to, radili smo sve u interesu Hrvatske, namjerno rušite ono što smo mi postigli. Cijelo vrijeme, u biti, iz vlade, od samog početka, vi se toga jako dobro sjećate, se šalje ta poruka da nije bilo Lex Agrokora, dogodila bi se sveopća katastrofa za hrvatsko gospodarstvo, radna mjesta i ostalo. Ma gledajte, to su vam kao priča o ratu. Mislim, čak i da imaš neki cilj, pitanje je šta oni rade u pozadini. To su floskule. Pitanje je uvijek isto. I kojim se metodama služe. Kakav je cilj, to je to. Da. I što je sa sredstvima. Da. Ja mislim da je cilj, ako su danas institucije u stanju da ne reagiraju, ako su paralizirane, ako njima postoji osnovana sumnja da upravlja Borg, da su u službi njih, a ne građana, onda je taj cilj posve promašen. Vama hvala na gostovanju i vjerujem da ćemo i idućih mjeseci imati svakako prilike razgovarati o različitim aspektima cijela ove priče. Hvala. Hvala vama.